a stiglo nam je i vrijeme odlaska na Kvarner. Slikom i tonom iz Primorja i Gorskog Kotara javljaju nam se kolege sa kanala Ri. Pogledajmo što su za danas izdvojili. Lijepa vijest za 50 članova dobrovoljnog vatrogasnog društva Kastav. Novi Ranger, vrijedan 430 tisuća kuna namijenjen za gašenje požara otvorenog prostora i gašenje početnih požara u starogradskoj jezgri, puno će im značiti u daljnjem radu. Koncipirano je za starogradsku jezgru, ne, jer su uske uličice, volta i tako dalje. I govorim, malo je, brzo je, terensko je, tako prioritet stari grad. Dobro smo opremljeno društvo, prosjek starosti vozila, evo što se vidi, malo smo izložili 7 godina. Operativa isto tako ok, ljudi su dosta dobro, znači i za šumske požare i za urbane i tako, znači dobro smo opremljeni. Novo nabavljeno vozilo zamijenit će 40 godina staro vozilo koje se povlači iz voznog parka. Sredstva su osigurali grad Kastav i dobrovoljno vatrogasno društvo Kastav, a za nadgradnju i opremanje zaslužna je kastavska tvrtka. Vozilo je opremljeno visokotlačnom pumpom za gašenje požara, triplex mlaznicom koja ima puni raspršeni i mlaznicu za pjenu. Unutra po zapovjednikovom naredbi smo napravili i nosače razno raznih alata koji su potrebni za obavljanje vatrogasne djelatnosti. Slične vozila imamo dosta dugo u upotrebi, u praksi su se pokazale jako dobra jer mogu doći dosta dugo na teren. Okretna su, ono što je nedostatak kod svih vozila, ako je malo vozilo je mali spremnik vode, ako je veliko ima svojih 2000 litara ili više, ali ne može doći blizu do mjesta događanja, tako da se uvijek nastoji naći neki kompromis između vozila da bude efikasno i da dođe čim bliže mjestu požara. A ljeto je za kastavske vatrogasce što se požara tiče bilo mirno. Sezona je prošla općenito jako dobro. Tu na području grada Kastva nikakvih događanja, znači nije bilo, osim onih klasičnih požara, kontejnera što imamo kroz cijelu godinu, ali otvorenog prostora ništa, savjesni su građani. Ono, dugi niz godina smo na tom osmatranju, znaju da motrimo i evo, stvarno zahvaljujem se građanima. Velikih požara srećom nije bilo ni na području cijele županije. Ono što je bilo većih požara, reagirali smo brzo i pogasili odmah u prvim satima. Najduže što je bilo trajalo kod nas je bilo 3 sata trajanje požara otvorenog prostora. Članovima DVD-a Kastav velika je želja zainteresirati djecu i mlade za svoje aktivnosti. Stoga su svečanosti i predstavljanja novog vozila danas prisustvovali i kastavski vrtićarci.